U ovoj dinamičnoj prezentaciji istražit ćemo različite organske metode prihrane za rajčice, krastavce, papriku i ostalo povrće. Naša prihrana je prilagođena za male vrtove, ali se s lakoćom može prilagoditi i većim površinama. Svaka komponenta može se koristiti pojedinačno ili u kombinaciji. Prije nego što uđemo u detalje o prihrani, evo nekoliko korisnih savjeta. Izbor optimalnog mjesta za sadnju rajčica je ključan, jer im je potrebno obilno sunce, 6 do 8 sati dnevno. Kvalitetno, dobro drenirano tlo, bogato organskim tvarima, presudno je za uspješan rast. Prvi korak u prihrani je 300 ml svježeg mlijeka, koji pruža kalcij i odbija štetnike poput puževa, dok istovremeno sprječava truljenje cvjetova. Nakon toga dodajemo 1 žlicu drvenog pepela za kalij, te malo starog kruha koje ubrzava razvoj biljaka i poboljšava njihov okus. Sve sastojke ostavite potopljenima u toploj vodi 24 sata, zatim ih procijedite i razredite s više litara vode. Prihranu dodajemo 3 puta tijekom sezone, 10 dana nakon sadnje, tijekom cvjetanja i nakon pojave plodova. Dragi prijatelji, nemojte zaboraviti pretplatite se na naš kanal, jer svakodnevno donosimo besplatne savjete. Hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro.